Čepin, općina koja se ponosno nazire na istoku Hrvatske. Općina koja ima bogatu povijest. Koja je izrodila razne velikane. Općina koja se ponosi svojim slavonskim ravnicama i običajima. Koja i danas hrani veliki dio Hrvatske, ali i Europe. Trudi se da svi stanovnici osjete blagodati života u slavonskom mjestu. Ti stanovnici, njih gotovo 10.000, rasporedilo se u 5 naselja: Beketince, Čepinske Martince, Čokadince, Livanu i Čepin. Stanovnici su to koji prkose svim onim stereotipima o životu u Slavoniji i Baranji. Imajući u vidu da je općina jedan od većih proizvođača poljoprivrednih proizvoda u Hrvatskoj, jasno je da je život ponekad težak, ali znati da naše ruke proizvode ono što dolazi na stol ljudima po cijeloj lijepoj našoj, osjećaj je neopisiv. Na površini od 106 km2 smjestile su se brojne obitelji, mala i velika poduzeća, kulturne ustanove, a sve to seže u daleku povijest. Prvi put Čepin se spominje 1256. godine u jednoj srednjovjekovnoj listini. To nam je prvo spominjanje ime Čepina. Čepin se tada spominje kao Čapa, kasnije kao Kenčapa. Samo ime današnjim rječnikom najbolje možemo objasniti Čepin, odnosno njemački naziv Štopuldorf. Čepin je bio srednjovjekovno važno naselje. Srednjovjekovno naselje Čepina formiralo se oko današnjeg lokaliteta kojeg nazivamo Rozingova pustara, odnosno Tursko groblje. Srednjovjekovni Čepin bio u vlasništvu plemićke obitelji Korođ. Plemićka obitelj Korođ bila je vlasnik i srednjovjekovnog Osijeka, ali oni su najznačajniji kao vlasnici srednjovjekovnog dvorca nedaleko Čepina, današnje utvrde Kolođvar, odnosno kako ih mi popularno u Čepinu nazivamo Zidine. Zanimljivo je, Osijek pod Turke pada 1526. godine, a Čepin, odnosno tadašnja utvrda Kolođvar, pod Turke pada tek 20 godina kasnije. Upravo to nam potvrđuje podatak da je utvrda bila gotovo neosvojiva zbog samog svog okoliša koji je okruživao. Zaista je branila tu srednjovjekovnu Slavoniju. Uz utvrdu nam je vezano i nekoliko legendi. Najpoznatija legenda je o Franji Barunu Trenku. Naime, Barun Trenk prije nego što će otići u Austriju na suđenje, kasnije na odsluženje kazne za svoja dobra djela koja je činio, posljednje vrijeme boravio u Čepinu. Čak je postojala jedna kuća koja se popularno zvala Trenkova kuća u Čepinu i navodno 7 sanduka punih zlata bacio je u podrume Zidina, u podrume Kolođvara i to blago ostalo je do danas tamo sačuvano. Prema legendi, to blago čuva djevojka koja se s vremenom pretvorila u pola djevojku, pola zmiju i blago je sigurno već gotovo 300 godina. 1765. godine carica i kraljica Marija Terezija poklanja čepinsko imanje Ivanu Kapistranu, prvom plemenitom Adamoviću. 1770. godine Ivan Kapistran I od Marije Terezije dobiva dozvolu da u svoje prezime smije staviti pridjevak Čepinski kao obiteljski patronim. Obitelj nakon 250 godina i dalje ima pridjevak Čepinski uz svoje prezime. Kako je Adamović bio napredni ekonomski gospodar, u Čepinu je provodio napredne meliorizacijske procese. Kao što sam već ranije rekao, ovo područje je bilo okruženo velikom močvarom palača. Ta palača ugrožavala je i nasade, ugrožavala je ljude, jer imamo situaciju tijekom 18. stoljeća Njemci su naseljeni u Čepin, no kompletna ta kolonija Njemaca je umrla jer nisu mogli ljudi živjeti od ove nesnosne močvare koja je bila na ovom
području. Tako da je Adamović provodio napredne agrotehničke mjere u svrhu pridobivanja zemljišta. Kako je u svojoj oporuci napisao, kaže, nisam imao prilike ratovati za caricu i kraljicu Mariju Tereziju, no zato sam ja sa plugom oslobađao novu zemlju od močvare. Ivana Kapistrana I. u Čepinu nasljeđuje njegov unuk Ivan Kapistran II. Adamović. On je, kako navode, baštinio djedov entuzijazam i poduzetnički duh za isušivanje močvara, za pokretanje naprednih poljoprivrednih ekonomija i pokretanje industrije. Tako da je Ivan Kapistran II. Adamović poznat po tome što je u Čepinu 1836. godine pokrenuo prvu tvornicu na parni pogon u Slavoniji. To je poznata Čepinska šećerana koja je radila gotovo 15 godina. Nažalost, šećerana je propala zbog loše prometne povezanosti. Nije bilo dovoljno prohodnih cesta kojim je mogao Adamović svoje proizvode izvoziti dalje u Peštu, Beč i dalje u Europu. Adamović sredinom 19. stoljeća, kada je bila velika financijska kriza u Habsburškoj monarhiji, tiska i vlastiti novac. Tako da mi paralelno u Čepinu imamo, Čepin ima svoj vlastiti novac i prvu tvornicu na parni pogon u Hrvatskoj. Sljedeći zanimljiv član obitelji Adamović koji je vezan direktno uz Čepin je bio Bela plemeniti Adamović Čepinski. Bela je odrastao, rođen je kada imanje bilo jedno od najvećih, a zapravo tijekom njegove zrele dobi imanje propada. Možemo se zapitati je li ta propast imanja Beli odgovarala. Naime, obitelj je Belu poslala u Beč na studij agronomije, no Belu agronomija nije zanimala, te je nakon završenog studija agronomije završio studij kompozicije, glazbena kompozicija u Beču, te se posvetio svojoj najvećoj i prvoj ljubavi, a to je bio balet. Naime, Bela je napisao prvi hrvatski balet Jelu. Balet Jela proizveden je u Zagrebačkom Hrvatskom narodnom kazalištu 15. siječnja 1898. godine. To je prvi hrvatski balet. Tako da u kratkom vremenu u Čepinu imamo prvu tvornicu na parni pogon i prvi hrvatski balet napisan zapravo i jedno i drugo potaknuto od iste obitelji. Adamovićevo imanje propada. Imanje kupuju bogati osječki građani, ali i bogati industrijalci iz okolice. Dio imanja kupuje i obitelj Špajzer, rodom iz Apatina, suvlasnici apatinske pivovare, te u Čepinu 1942. pokreću tvornicu ulja Čepin, tvornicu koja postoji i danas. Tvornica je pokrenuta u vrlo teškim okolnostima Drugog svjetskog rata, te je upravo njezin vlasnik i osnivač Ferdinand Špajzer, koji je u zahvalu dobio i ulicu u Čepinu, osuđen na dugogodišnju zatvorsku kaznu jer je, kako navode, pokrenuo uljaru kako bi pomagao okupatoru. Čovjek je kažnjen zbog svoje naprednosti, a nama je u zalog ostavio tvornicu ulja koja postoji već preko 80 godina. Čepin ima prave heroje. Dokazali su to Adamovići kroz svoja djela u Hrvatskoj, ali i svijetu. Pokazali su da Čepin nije samo jedno obično selo u Slavoniji. Iz povijesti slušamo razne legende, no ono što zasigurno znamo je da su ljudi koji su branili Osijek i okolicu za vrijeme Domovinskog rata stvarni. Ljudi kojima treba odati ogromnu zahvalnost. Dok se pucalo oko njih, svim vojnicima srce je pucalo od ponosa kada bi pomislili da se svi bore za isti cilj,
za istu državu, za svoju općinu. Čepin je geostrateški bio postavljen danas, ali onda u ono vrijeme bilo bitno. Nije bio na izravnom udaru srpskih dragovoljaca i JNA, ali Čepin je sudjelovao u Domovinskom ratu apsolutno kao da je i bio. Pomagao je naravno svima nama kojima je to bilo potrebno, koji smo bili na prvoj crti linije, kao da kad govorimo o Antunovcu gdje sam ja i bio u Hrvatskoj vojsci, bio pripadnik Zbora Narodne garde i gdje su nam dečki iz Čepina dolazili u pomoć, dolazili su na smjene, dolazili su braniti Antunovac, naravno braneći Antunovac, branili su i svoj Čepin i ne samo naravno ovdje u Antunovcu, diljem Hrvatske su mladići iz Čepina ratovali. Pa začuđujuće kako su mještani općine Čepin, mjesta Čepina, punim srcem unišli obranu domovine bez oružja, bez ičega. Imali smo puno više ljudi nego što smo imali sredstava oružja. Na samom početku nije bilo. Nešto smo donijeli preko moje te postrojbe dragovoljačke iz Slovenije. Čak smo i slali ljude na obuku jer smo znali da će rata biti i priključivali su se i u gardu javljali ljudi, ali nije bilo toliko oružja. I kasnije se pomalo dolazilo do oružja i nakon pada vojarne Lug, Čepin se jako naoružao i vjerujem u tom trenutku da smo imali približno broj vojnika kao što je bilo u gradu Osijeku. Valja kazati ovo, kada je 20. studenog 1991. godine počeo napad na Čepin, onda je najveći dio žena i djece su otišli iz Čepina. To je bilo zanimljivo. Do toga datuma pucalo se po Osijeku, u Čepinu je bilo mirno. Ljudi su živjeli kao da ničega nema, iako je to neobično. Dakle, zračna linija je manje od 10 km je Osijek, ali mi smo živjeli normalno. Dakle, toga 20. studenoga, nakon nekoliko dana se Čepin ispraznio. Ostali su muškarci, jako malo žena, ja ne znam, u našem naselju 10 možda, ili možda nešto malo više, tako da djece zapravo nije bilo u tim strašnim prilikama. Podrum je dakle doista služio tada za tu civilnu zaštitu koja je tamo bila stražarila i bilo je zanimljivo, tada još nismo imali centralno grijanje pa su oni lijepo cijepali drva, ložili vatru, onda sam ja gore za njih pravio langošice i bože, živjeli smo nekako. Ali to je neobično. Pazite, granate padaju. Ja gore spavam u hodniku i zovemo moji prijatelji iz Italije, kaže, jel se puca? Kažem, puca. Padaju granate, padaju. I spavaš u hodniku, spavaš u hodniku. Pa ljudi su se naviknuli na svako zlo, tako da je, ja bih rekao, situacija bila razmjerno normalna s tim da je Čepin bio u tom smislu ispražnjen. I ono što je zanimljivo, to svi znaju, dakle, za vrijeme najžešćih rata, nevolje i tako dalje, trgovine su radile, pekarnice su radile, dakle, ničega nije nedostajalo. Dakle, sve se moglo nabaviti, javni prijevoz je radio, ideš na vlastitu odgovornost, ali evo, funkcioniralo tako da ja bih rekao neke strašne panike, tjeskobe, užasa, nije se toliko osjećalo. Nevjerojatno je bilo kako mi koji smo bili pripadnici Hrvatske vojske i civili koji su ostali, nije bilo razlike. Kod civila nije bilo strah, čak što više sudjelovali su i u opskrbi nas samih na bojištu time, a i u održavanju redovnog života, znači infrastrukture, svega. U Čepinu ništa falilo nije, znači Čepin je za divno čudo, svi kažu da je bilo problema. Čepin je živio malte ne u jednoj nenormalnoj situaciji živio normalno. Zahvaljujući baš hrabrosti svih mještana. Nismo znali šta nas čeka, mi smo puno vojske skinuli, puno vojske nahranili, puno smo išli u pomoć, podjela hrane, podjela odjeće, obuće, išli smo, kopali su se rovovi, kanali, mi smo išli vući travu, zemlju, tu smo travu zalijevali. Ja sam pored sebe imala 17 djevojaka. Nikad nisam razmišljala da nam se nešto može desiti. Ili, na primjer, Crveni križ, ja sad kad se sjetim, naši su znali zarobiti na Savi velike titule, velike ljude i doveli bi nama u Crveni križ, nek pričuvamo dok ne vide gdje će s njima. Nikad nismo razmišljali da nam se nešto može dogoditi, ne. Nekako bili smo sigurni. Čepin je dosta bio siguran. Mi smo imali dobru mladost, dobre branitelje, tako da u Čepin nije nitko ušao da bi napravio neki rusvaj. Ne.
Ajde još jedno zgodu spomenuti, dakle, blagoslov kuća. I vojska je raspoređena po praznim kućama. Jer je to bilo sigurnije, da ne bude na jednom mjestu iz strateških razloga. Dakle, uđemo u jednu kuću u Psunskoj ulici, broj. I uglavnom, dakle, u toj kući su bili vojnici. Bijeli čupavi tepisi, sve savršeno čisto, svaka stvar na svom mjestu. Dakle, tamo je bilo 10 muškaraca. Sam rekao da i to postoji. Dakle, Hrvatska vojska je tada doista u toj kući bila perfektna. Dakle, meni je to bilo vrlo lijepo vidjeti i neobično je od toj zanimljivosti jedna iz rata. Završetkom ružnih zbivanja, tijekom kojih je mnoštvo ljudi platilo ljubav prema domovini životom, počinje razvoj kako države, tako i lokalnih zajednica. U travnju 1993. konstituirana je općina Čepin, čime započinje stvaranje jednog novog povijesnog razdoblja. Pa konstituiranje je bilo ono ko svečano i svi su to čekali, jer to niko nije od nas u životu doživio, nikad tako nešto. I bili su pozvani svi, iz županije su bili svi pozvani, zatim bili su liječnici ovdje, bili su svećenici, sve 3 župe naše, iz umirovljenika, njih smo pozvali. Maltene sve smo udruge zvali tada, jer to je bila neka svečana sjednica koju je županija vodila, jel te? Nismo mi ni znali voditi šta i kako, a ne nešto drugo da napravimo. Ali bilo je zadovoljstvo da ćemo mi konačno odlučivati sa našim novcima što ćemo raditi. Naš prioriteti, sve šta će se raditi. U početku je bilo zajedništvo, kao što sve bilo kad se stvorila država Hrvatska. Znači, stao je rat, osnivali su se, bile su mesne zajednice su se dekretom ukinile, došlo je do formiranja lokalne samouprave, vraćene su bivše općine seoske koje su nekada bile za NDH i u staroj Jugoslaviji, tako su one i oformljene, koje su nekada postojale i onda je počela euforija normalno koja je trajala tog momenta, a to je dokaz toga da su sve izbore do tada dobivao HDZ bez ikakvih problema. Kogod bio na listi, svaki put je HDZ dobio. Tada se nije bilo, recimo što je bitno, nije bilo direktno načelnik kao danas. To je već nadogradnja poslije bila demokracije, nego je načelnik se biralo između, kad se oformi vijeće, uformi se vijeće, vijećnici polože zakletvu i onda se bira predsjednik vijeća kao prvi i onda se konstituira prva sjednica i na prvoj ili drugoj sjednici se bira načelnik. Svakako on bude već odnaprijed predodređen iz vladajuće stranke jer mora imati natpolovičnu većinu. Nakon provedenih prvih slobodnih demokratskih izbora u Republici Hrvatskoj, usvajanju Ustava Republike Hrvatske nakon toga osnivaju se i jedinice lokalne samouprave u ustrojstvu kako danas poznajemo sa županijama i općinama, pa tako je osnovana i općina Čepin u travnju 1993. godine. Evo jedan podatak da je prvi predsjednik općinskog vijeća, gospodin Marinko Klarić, bio taj koji je praktički zajedno sa ostalim članovima osnovao ovu općinu. Uz već spomenutog Marinka Klarića vrijedi istaknuti i Krunu Jalovićara, koji je bio Marinkov zamjenik, te Mirona Mioća, koji je izabran za prvog načelnika općine uz njegova zamjenika Branimira Žuvelu. Nakon što je konstituirana općina Čepin, počela je izgradnja infrastrukture kako bi uspomene rata ostale urezane u sjećanja, ali da nove generacije ne doživljavaju fizičke dokaze istih. Unatoč različitim svjetonazorima ili političkim opcijama, vladalo je zajedništvo i svi su radili za isti cilj. U to vrijeme, tada nije niko gledao, HDZ je pobjedio, sve u redu, ali niko od nas nije gledao jeste vi u HDZ-u, jeste u HSP-u ili svi smo mi radili zajedno. To nam je bilo interes, zajednički cilj svega toga, da nešto se napravi, jer svi ti novci koje su nekada građani udvajali u doprinose, išlo je u grad Osijek. A šta dobijete nazad kao mjesna zajednica, to je drugo. A nije bilo tako. Nije se moglo ništa. Šta si dobio? Nešto malo asfaltiranja, ceste i to je to. Staze,
Pa tada u tom momentu kad je oformljena općina poslijeratno, onda se svakako gledale, prvo se moralo ustrojavati općina, jer tu nije bilo ništa i nikoga. Znači moralo se oformiti zgrada gdje će se ta općina stolovati, pa se tu morali odrediti neka popis ili dogovor šta će ko predstavljati u toj općini. Jer općina da bi funkcionirala morala imati i neke odjele, ali to se postepeno lagano uhodavalo. Morala imati prvo svoga pravnika ili pročelnika, načelnika, pa pročelnika, pa tajnicu, pa onda se bio pročelnik za gospodarstvo. Morali imati financije, neko ko će voditi financije, to je bio ključ. Jer u početku su, to mora se priznati, bili onako porezi nasumce određeni, pa je općina imala poreza, toliko je dobivala svojih obaveza da je tek mogla da živi i preživljava. Ali to je sve bilo ono uhodavanje i od rata. I onda je, kad se to dosta dobro u jednom mandatu se to donekle stabiliziralo i čvrsto riješilo, znači sistematizacija radnih mjesta, pa se donio statut općine, pa onda je, koje su opet država propisala otprilike kako će biti, iako se to u hodu neke stvari ispravljale, i onda se je malo ozbiljnije napravilo na financijama, da su općine imale više, pa onda je počela izgradnja infrastrukture, ono što je u ratu ipak je toga bilo uništeno, nešto i cesta od granata, nešto zgrada, nešto objekata i tako dalje, groblja i okolni, oni što je uvijek pripadalo općini ili državi, tu se oko toga radilo, glavno to se saniralo, to se pravilo, pa se sama zgrada uređivala, dorađivala, jer je ona bila faktički od 2 sobe, pa nisi imao ni vijećnicu i tako dalje, ni stolove, onda se to sve, kad se to uhodalo, kad se to stabiliziralo, onda se počelo ozbiljno raditi i dogovarati šta će se u ovoj općini ozbiljnije kapitalno raditi. I onda kako polako smo to dolazili, kanalizacija nam je bila gorući problem što se toga tiče. Javna rasvjeta, evo javnu rasvjetu smo, ali 97. smo tek, ali 95. smo počeli kupovati stupove, ove koji sada su tu. Jel nismo se mogli odjednom to nabaviti, jer to je koštalo. Jel svake godine imali smo dječji vrtić pod sobom koji smo mi financirali. Mi smo financirali vrtić i napravili smo i 96. grijanje na plin prešli kad je plin bio tu u vrtiću, tako da smo njih morali i grijanje svagdje smo radili. 97. smo srušili dom i počeli gradnju ovog novog doma gdje je sada sjedište općine. Ali javnu rasvjetu smo napravili, prvo smo u ulici ovoj Bana Jelačića, tu kraj općine, onda smo ovu 97. počeli raditi, 98. napravili. Svi su protiv, koji u Saboru našem, protiv vlasti su svi. Svi oni koji nisu na vlasti su protiv. Ali ja ne mogu reći da se ne radi i da se nije radilo. Radi se, normalno. Samo razlika onda ulagati 4,5 milijuna proračun koji je bio i sada 23-40 milijuna je velika razlika. Ti onda nisi mogao uletiti u ništa, nikakvu investiciju i sve. I ovu sa rasvjetu kad smo radili, morala je firma koja je dobila rasvjetu nas financira, dignuti oni krediti, jer mi nismo se mogli zadužiti. Eto, to je bilo ono, razumijete, to doba, ali je bilo drugačije vrijeme, drugo vrijeme je bilo. Pa mislim da je Čepin ipak izrastao u neko veće mjesto i da bi trebalo tražiti status grada. Po meni. Mi smo čak i onda razmišljali o statusu, ali morali smo zadovoljiti sve potrebe, kanalizaciju i ostalo što bi grad morao imati. I mislim da je vrijeme da se to napravi. Vrijeme je za novu razinu, složili bismo se gotovo svi s tim, a oni koji će donositi važne odluke o našoj općini možda baš sada sjede u školskim klupama. Osnovna škola Miroslava Krleže je sljednica prvo osnovane škole u Čepinu koja je osnovana davne 1787. godine carskim ukazom kao niža pučka škola. Nakon toga je ta škola radila neprekidno do današnjeg dana bez nekih zastoja, bez obzira u kakvom se nekom vremenskom kontekstu nalazila. Nakon te niže pučke škole slijedi pučka škola, pa opetovnica, sedmoljetka i dolazimo do osmogodišnje škole kakvu poznajemo danas. 62. godine je dobila naziv Ignjo Batrnek Mali, a 64. godine se odvaja od nje škola Vladimir Nazor. Nakon Domovinskog rata, kada je
Hrvatska postala demokratska država, kada je škola postala apolitična. Vrlo brzo škola mijenja svoj naziv i 16. prosinca 1992. godine postaje škola Miroslava Krleže, kako poznajemo dan danas. Kada govorimo o školi, rekao bi da je škola osnovana 1964. godine, a od 1984. godine nalazimo se na lokaciji Kalnička 17. Do 1984. godine lokacija je bila, to je dvorac Adamović, znači takozvani dvor. Školu trenutno pohađa 253 učenika u 16 razrednih odjela. Moram istaknuti da imamo i područnu školu Čepinski Martinci u koju dolaze učenici od 1. do 4. razreda, a od 5. do 8. jer tako pohađaju matičnu školu u Čepinu. Do 2021. godine učenici sa područja Livane, to je dio naše općine, pohađali su osnovnu školu Vladimir Nazor, ali izgradnjom osnovne škole Cvjetno u Briješću ti učenici sada pohađaju osnovnu školu Cvjetno. Škola naravno ima neki negativan broj učenika u posljednjih godina, ali recimo zadnjih 5 godina je taj broj prilično stabilan, čak s nešto manjim porastom. Školska zgrada nije adekvatna ni za ovaj broj učenika, za neku jako modernu nastavu. Međutim, naselje Prijateljstva koje je bilo u blizini škole, djeca iz naselja Prijateljstva su dolazila u našu školu i škola je od 1993. do 2006. radila u međusmjeni i tad je broj učenika u školi bio 815. Danas u školi imamo 397 učenika na isti taj prostor i smatramo da nam je malo prostora. Kad se sjetimo onog vremena, onda vidimo da ta škola može podnijeti puno više učenika nego što ih je danas. U nadi da će u školama opet broj djece rasti dvostruko, ako ne i trostruko, u odnosu na sadašnje brojke, nužno ih je prvo vidjeti sve više u vrtićima. Vrtići su produžena ruka toplih domova iz kojih djeca nose ono najosnovnije. Dok se u vrtićima čuju cika i vika, srca svih nas su puna. Ima li išta ljepše od veselja onih najmlađih? Duga je zapravo povijest postojanja predškolskog odgoja u općini Čepin. Organizirani odgoj i obrazovanje započeo je 1979. godine kada se upravo u ovom objektu počeo provoditi predškolski odgoj. Tada je to bio dječji vrtić Ignjo Batrnek Mali, koji je u poslijeratnim godinama promijenio ime u Zvončić, a prije 8 mjeseci kada se osnovala nova ustanova pod kapom općine Čepin, postao je dječji vrtić Zvončić Čepin. Otkako je vrtić u vlasništvu općine Čepin, poboljšana je kvaliteta usluge, ostvaruju se brojne suradnje kako sa samom općinom, tako i s udrugama s područja općine. Poštovani gospodine načelniče, lijepo vas molim da ključ predate ovoj mladoj dami. Ovako, ona je predstavnik naših maškara koje će od sada preuzeti vlast u ovoj općini. Obećajemo da ćemo pošteno nastupiti, transparentno i ovdje će vladati maškare koje ne skrivaju, nego otkrivaju radost, zajedništvo, ljubav, prijateljstvo. Ludilo može početi! Alo!
Dječji vrtić Zvončić Čepin najmlađa je ustanova u općini Čepin, ali želimo da se probudi svijest kod svih da je zapravo najvažnije. Ovo je mjesto gdje se pružaju prvi koraci, ovo je mjesto gdje se slažu prve smislene rečenice, mjesto gdje se čitaju čarobne priče, mjesto gdje sve ono što je mašta može postati stvarnost. Ovdje se daju najiskreniji zagrljaj i najširi osmisli. Ponosni smo što se iz naših ustanova rađaju novi talenti i nove mlade nade. Već ovdje bruse svoj talent, a onda dođu u školu gdje krene velika nadogradnja znanja i gdje se pojavljuje interes i za neka posebna područja. Drago nam je što se možemo pohvaliti ogromnim uspjesima koji dolaze iz naše općine. Trenutno imamo 4 državna natjecanja. Jedno državno natjecanje iz geografije, jedno iz biologije i kemije, to je učenica Ana Piroš, i imamo natjecanje sa jednim znanstvenim radom iz biologije gdje su se također plasirali na državno natjecanje. Moje ime je Ana Piroš. Ove godine sam išla na natjecanje iz biologije, kemije, geografije i povijesti. Ostvarila sam prva mjesta iz 3 predmeta i jedno mjesto iz 2. predmeta. Sramežljivo Ana govori o svojim uspjesima, ali jedno je sigurno. Kvalitetan rad s učenicima u našim školama je ulaganje u budućnost. Ako je suditi po Ani i njezinim rezultatima, ali i rezultatima ostalih učenika, smiješi nam se svijetla budućnost. Pored rezultata koje škola ostvaruje u znanju, značajni su i sportski rezultati koji su već dugi niz godina pokazatelj kako općina Čepin ima sportsku kulturu, te kako čepinska mladost još od osnutka ostvaruje brojne zanimljive rezultate. Prvenstveno, uspjeh ovih sportaša se temelji od malih nogu. Svojevremeno profesor tjelesnog odgoja je bio Ivica Pospišil, koji je ustrojio školu odbojke i zahvaljujući njemu mi smo nekoliko godina bili državni prvaci, kako osnovna škola Vladimir Nazor, tako i osnovna škola Miroslava Krleže. 89. godine su došle moje bivše učenice i zamolile bi da osnujemo odbojkaški klub. Do tada je trebalo naći 10 građana koji će biti nositelji toga da možemo osnovati klub i onda smo mi to na osnovu toga bilo isto te ljudi zainteresirani koji su voljeli odbojku, pa da osnovali smo klub i od tada smo egzistirali. Za vrijeme rasta je bio malo zastoja, nismo to, ali egzistiramo od toga. Skromnost je vrlina velikih ljudi, a takav je profesor Ivica Pospišil. Čepin ima zaista mnoštvo sportaša koji su ostavili veliki sportski trag. Kada pričamo o sportskim tragovima, najbitniji je onaj trag koji on znači upravo svima njima koji u svoj dom donesu medalju s natjecanja, a škole se itekako trude da ti uspjesi nikada ne odu u zaborav. Podijeliti pobjedu sa svojim suigračima, ali i trenerom, obitelji i prijateljima je posebna sreća. Odbojka, košarka, nogomet, rukomet, sve su to sportovi u kojima im visoki plasmani nisu strani pojam. Prije rata ne smijemo zaboraviti da su naše mještanke sudjelovale u osvajanju Kupa Europe. To su Elza Potvorski i Marija Kuna. Ikona svakako naša ikona je Borna Barišić koji je napravio jedan rezultat koji ne znam da će iko u Čepinu uspjeti. On je trenutno, ja mislim, najveći uspjeh napravio. Sportski uspjeh kojeg bismo se sada prvog sjetili je zasigurno osvajanje svjetske bronce 17. prosinca 2022. na svjetskom nogometnom prvenstvu u Katru. Bila je to još jedna potvrda kako je jedna mala Hrvatska itekako nogometna velesila. Jedna od tih medalja stigla je u Čepin zahvaljujući Borni, koji je na jedan hladni zimski dan usrećio brojne mještane Čepina. Borna Barišić, ime koje će zasigurno ostati upisano u čepinsku povijest. Htio sam reći nešto što je poučno, ajmo reći, izvući iz ovoga. Ono što sam ja osjećao, to je bilo to da djeca ne odustaju nikad od svojih snova. Ja sam sanjao, ja sam išao u krevet i ležao i sanjao da usrećim hrvatski narod, da napravim nešto sa reprezentacijom, to mi se ostvarilo.
na tom putu nije lagano biti, uvijek ima zapreka, međutim ako si ustrajan, ako vjeruješ u sebe i ako zaista to želiš, sve možeš ostvariti. Nije to samo u sportu, to je i u drugim poslovima, tako da poruka je moja za sve one koje sanjaju nešto, da samo budu ustrajni u tome, da slijede to i siguran sam da to mogu ostvariti, siguran. Uspjeh koji je Borna ostvario s hrvatskom reprezentacijom doista puno znači i mještanima Čepina. Dokazali su to kada su na debelom minusu u velikom broju dočekali Bornu u njegovom rodnom mjestu. Mjestu gdje je započeo svoje prve nogometne korake, a sada dolazi kao jedina osoba koja Čepinu donosi svjetsku nogometnu medalju. Bilo je na tom dočeku stanovnika svih uzrasta, starih i mladih, velikih ljubitelja nogometa i onih koji prate samo kad su prvenstva, a nekada ni tad. Bila je zima, bio je minus, ali topla i ponosna srca ugrijale su ama baš sve. Fenomenalan je osjećaj, ali ne samo što sam ja prva osoba, nego to što sam dočekao ovdje u Čepinu kod mene, da je toliko ljudi se okupilo i došlo i čestitalo mi, pozdravilo me, htjelo se slikat sa mnom, potpisi i to sve stvarno me iznenadilo, ali ja im se stvarno zahvaljujem. Znaš kako se kaže, svuda pođi, kući dođi. Ja uvijek volim doći u Čepin i to je moje mjesto gdje ću ja sigurno živjeti i mjesto koje ja najviše volim na svijetu. Ne bih ga zamijenio za ništa. Zato moram reći ovim putem da se stvarno još jednom jako puno svima zahvaljujem. I to je poanta svega, da naša djeca odlaze u svijet pokazati svoj talent, a sve sa željom da usreće svoje mještane, da se među njih vraćaju i s njima dijele svoj uspjeh. A kada pričamo o sportu i djeci, zasigurno ovakvi uspjesi stvaraju nove ambicije i snove, koji će opet stvoriti neke nove, uspješne generacije. Na stvaranje novih i uspješnih generacija može biti ponosna i Livana, koja već 14 godina organizira jedan od najpoznatijih memorijalnih turnira u nogometu za mlađe uzraste. Pa jedan od većih događaja na području općine Čepin je i memorijalni turnir Milenko Jerković, koji je dobio ime pod jednom od osnivača nogometnog kluba NK Tomislav sa Livane i traje od 2009. godine. U sav taj turnir se krenulo vrlo skromno. Na prvom turniru je bilo prisutno 4 ekipe iz susjedstva, su uglavnom bili nogometni klubovi, da bi svake godine turnir rastao. Tako da je se povećavao broj na 12, pa na 16, evo na kraju od 2018. godine broj sudionika turnira je 32 ekipe i turnir traje 2 dana. Ono što je jako bitno za ovaj turnir, da na njemu sudjeluje krema hrvatskog nogometa, znači Hajduk, Dinamo, Osijek, kao i klubovi iz Varaždina, Čakovca, Šibenika, Zadra, a i klubovi iz zemalja iz regije, znači iz Bugarske, Rumunjske, Mađarske, da ne spominjemo Srbiju, Bosnu, Hercegovinu, Sloveniju, Crnu Goru i Makedoniju. Što zapravo turniru daje međunarodni karakter i evo, s ponosom možemo svi mi koji smo u klubu i oko kluba reći da je postao pravi međunarodni turnir i recimo jedini turnir na ovim prostorima gdje su stvarno skuplja krema nogometa iz čitave regije. Organizatori ovog turnira su uložili jako puno truda, volje, da bi ovaj turnir postao ovo što je i zato je jedna od njihovih želja da ovaj turnir za djecu do 11 godina, ovaj međunarodni turnir, uđe u kalendar Hrvatskog nogometnog saveza, što bi uvelike olakšalo i organizaciju ovoga turnira. A evo, koliko smo svi ambiciozni ovdje i koliko imamo svi volje i želje za radom, govori činjenica da nam je velika želja, pošto smo ostvarili neke kontakte sa nekim europskim gigantima što se nogometa tiče, Bayernom i Liverpoolom, pa da u bliskoj budućnosti se dogodi evo, da i takvi klubovi svjetske kreme budu sudionici ovog memorijalnog turnira Milenko Jerkovića. Svi sportaši, svi treneri, svi navijači, ma baš svi stanovnici općine Čepin imaju nešto zajedničko, a to je ljubav prema svome mjestu.
Upravo svi ovi događaji i pozitivne priče pokazuju kako se u općini Čepin nešto ozbiljno zakotrljalo i kako ova slavonska općina itekako može svima biti odličan primjer aktivnog i kvalitetnog življenja. Općine pred kojom su bili veliki izazovi, ali i velika potreba za kvalitetnim životom, kakav cijela općina zaslužuje. Od 2009. do 2013. sam bio vijećnik u općini Čepin ispred HSS-a, koja je tada bila vladajuća stranka u već 4. 5. mandat. I moja kandidatura, ni sam nisam sanjao da ću postati načelnik, premda sam bio vijećnik. Tadašnji načelnik je u jednom trenutku, doslovno pred same izbore, odustao da se više kandidira. I zamolio me, ne on, nego ispred stranke cijele, da se kandidiram kao takav i da izađem ispred HSS-a kao načelnik. Malo je to bilo izazovno, na kraju sam to prihvatio, sve se to brzo događalo. I evo, prihvatio sam se toga jer sam smatrao da trebam iskoristiti svoju energiju, svoju mladost, svoje iskustvo, poduzetništvo i sve ono što kod kuće sam radio. Bavim se poduzetništvom, odnosno poljoprivredom. I ne sam poljoprivredom, još s nekim drugim djelatnostima, ali nebitno. I htio sam tu svoju sposobnost i to sve iskoristiti na svoju općinu, jer jednostavno u općini Čepin je bila garnitura koja je doslovno bila pred mirovinu, stara garnitura djelatnika koji doslovno u sebi više nisu imali ni entuzijazma, ni elana za nekim razvojem, a što je uveliko kočilo našu općinu. Sinergijom volje, truda, znanja i rada stvorio se zamašnjak koji je općinu napravio boljim mjestom i učinio je primjerom drugim općinama kada su u pitanju ulaganje, razvoj, ali i kvaliteta života. Da, znači općina Čepin u zadnjih, ajmo reći, 10-ak godina, od 2013. od kad sam i ja tu, je zaista uložila značajna sredstva u prije svega napređenje infrastrukture. Dali smo jako veliki naglasak na financiranje onih projekata koje je moguće financirati vanjskim sredstvima, odnosno sredstvima ministarstva i sredstvima Europske unije. Ono što je svako najvažnije što za izdvojiti, što smo pa prema trendovima Europske unije krenuli smo rješavanju sortiranja otpada, znači izgradili smo reciklažno dvorište, išli smo u podjelu plavih i žutih kanti, izgradili smo eko otoke, postavili smo kamere za nadzor odlaganja divljeg otpada, odnosno sprečavanja odlaganja divljeg otpada. Isto tako postavili smo novu ekološki prihvatljivu javnu rasvjetu koja je znatno štedljivija od ove stare. Ono što je bitno za naglasiti je da smo konačno nakon puno godina obnovili sve općinske objekte, energetski obnovili, znači ne samo da su dobili novi eksterijer i interijer, nego su oni energetski učinkovitiji, što je za općinu koja plaća račune svakako bitno. Znači to su svi naši i nogometni klubovi i društveni domovi, tako da smo u svakom mjestu možemo reći u ono što je najznačajnije, možemo reći da smo obnovili nešto konkretno. Ono što je bitno naglasiti da smo puno ulagali u izgradnju dječjih igrališta, trgova, poput trga ispred Centra za kulturu, poput velikog dječjeg igrališta u našem novom naselju, tako i dječjim igralištem po svim ostalim naseljima. Ono što je bitno za izdvojiti da je, ajmo reći, nekakav okidač u cijelom tom nekom europskom ciklusu bio projekt Šokci, gdje smo izgradili novi kulturni centar. To je zapravo bio prvi projekt koji je općina Čepin dobila direktno financiran iz Europske unije i u sklopu tog kulturnog centra, zaista novog, lijepog i modernog, smo uredili trg. Imamo reći da je taj kulturni centar bio, ajmo reći, jedan zamašnjak koji nam je dao još vjetra u leđa, da još više projekata pripremamo, još više prijavljujemo i mislim da je to zaista na svakom koraku vidljivo. Što se tiče ulaganja u posljednjih 10 godina, vidite, ne samo u općini Čepin, naša izvorna sredstva su jako mala. 2012. godine su bila negdje oko 8 milijuna kuna kroz poreze. Danas kroz par reformi koje su bile porezni u posljednjih 10 godina, mislim da je 2018. to krenilo, kada su određena sredstva zbog nerazvijenosti u kojem je općina Čepin 4. stupnju indeksa razvijenosti. To se poduplano na 16 milijuna kuna, to je bitno za napomenuti, ali što je? Sve to što smo dobili više
Kad bi uzeo usporedbu 2012. i 2022. godine, znači koliko se s onim sredstvima ulagalo u školstvo, obrazovanje djece, u poljoprivredu, u komunalno održavanje, gdje najviše novaca odlazi, znači to je malo bilo, to je bilo na bazi negdje oko 3 milijuna kuna, mislim da je bilo, a danas je to, mi nemamo više 8 milijuna, imamo 16 milijuna. Ti 8 milijuna što smo dobili, ne samo da smo ti 8 milijuna uložili u komunalno održavanje. Komunalno održavanje je sad na bazi nekih 7 nešto milijuna kuna. To vam je ravna rasvjeta, staze, groblje, ceste, košnja trave. 2012. kvadrati koji se košili, znači danas je to doslovno jedno 20 puta više površina koje se održavaju i kose. I tu se samo na komunalno održavanje, ono što mještani vide, ulaže neki 7 milijuna. Na predškolski odgoj, stipendije, učeničke karte, to je neki 5 i nešto milijuna kuna, znači već smo došli do 12 milijuna kuna. I da ne pričamo o udrugama koje su motor svake zajednice, tako i naše, kroz sve manifestacije, sve ono što udruge rade, od znači, lovaca, ribolovaca, odbojke, košarke, nogometnih klubova, to je neki na bazi 2 i nešto milijuna kuna, ali oni sa svojim zalaganjem i doprinosom sve to vrate u zajednicu kroz sudjelovanje u svim manifestacijama i svim koje danas, evo, rasla i svake godine raste sve više, bogat, a sve ono što mještani hoće ne samo da živi, da dođe kući, oni hoće da dođu na ovaj trg danas, da dođu na manifestaciju i da se tu konstantno svaki neki mjesec, 2 dana nešto događa što lokalna zajednica je ono što je nama dužnost da organiziramo. Mještani Čepina mogu biti ponosni na svoj kraj kao i sama općina Čepin, jer unazad nekoliko godina općina Čepin se kontinuirano razvija i ubrzano na svim sferama života u zajednici. Na području općine Čepin već se više od 20 godina održavaju manifestacije. Tako su najstarije manifestacije Čepinsko čijalo, Čepinski suncokreti, pokladno jahanje i kukuruzijada koja se održava u Čepinskim Martincima svake godine. Prije 10 godina pojavila se nova manifestacija na području općine Čepin, a to je Božićni sajam u Čepinu. Prvi božićni sajam bio je skroman, ali odlično dočekan među građanima. Trajna želja općine je učiniti ga svake godine još kvalitetnijim i bogatijim. Prošle godine održao se 9. i reakcije posjetitelja imaju jedan zajednički nazivnik, a to je da se ne moraju posramiti niti pred jednim većim adventom u državi. When everything is white, glimmering silver white, and stillness fills the night, it's Christmas. Vrijeme je to kada uz malo vatrice, finih toplih pića, glasnu pjesmu i druženje nikome nije hladno. Take me away, Christmas Day. There's joy in the air, family's near. We give thanks for this past year. Oh, nothing compares to the love that we share. Oh, what a bliss. Znači, šta da vam kažem, nego čim smo kročili iz kombija nogom na čepinsko tlo, su nas toliko lijepo dočekali da nam je bilo prosto neugodno. Mislim, to je čest slučaj u Slavoniji, ali u Čepinu što nas se danas dogodilo, to je bilo besprijekorno. A današnja publika, za mene ovo je jedan od možda najboljih koncerata u karijeri, tako da evo, hvala svima, evo, moje srce je ogromno i puno. Ogromna su i puna srca svih Čepinaca. Organizatori Božićnog sajma, ali i svi oni nešto stariji posjetitelji, trude se našim najmanjim sumještanima prikazati adventsko vrijeme, onako kako smo ga svi mi davno proživljavali.
A kada prvo lišće zazeleni i iz krošanja ptičice za cvrkuću, red je za još jedan sajam, a to je onaj proljetni. Ugodan boravak na zraku, mnoštvo domaćih proizvođača zbog kojih kvalitetnije živimo, puno cvijeća i radionica, bude to pravo malo središte gdje se male ruke slože i one malo veće, gdje se pleše u svakoj situaciji i gdje se itekako fino jede, gdje se druži, gdje se uči nešto novo i odlazi doma s osmijehom. Bila je to zaista još jedna manifestacija kojoj nije nedostajalo zabavnog sadržaja, bogate ponude i odlične gastronomije. Ono što možemo zaključiti iz svega da će se manifestacijski turizam na području općine Čepin samo još bolje razvijati i još više i da će općina Čepin kroz koju godinu biti iznimno jaka po pitanju manifestacijskog turizma. Manifestacijski turizam pokreće i održava mehanizam čiji su bitan kotačić i naši ljudi, naše udruge koje, svaka na svoj način, sudjeluju u svim našim manifestacijama. Neke od udruga tradiciju prenose na nove naraštaje na najljepši mogući način. Ono što je potrebno naglasiti, na području općine Čepin djeluje 40-ak udruga civilnog društva. Međutim, te udruge ne postoje samo za sebe, nisu sama sebi svrha, već su pokretači društvenog života na području općine Čepin. Općina ih prati sufinanciranjem njihovih projekata. Udruge sudjeluju gotovo svim manifestacijama, a zapravo u svim manifestacijama. I bitan su kotačić u tom cijelom mehanizmu i u razvoju turizma, jer njihovim doprinosom se vidi zapravo to zajedništvo, njihovim sudjelovanjem u manifestacijama vidi se zajedništvo koje vlada na području cijele općine i to je možda razlog zašto je slogan svih naših manifestacija iz Čepina s ljubavlju, jer ih zaista srcem odrađujemo. U jednu od tih udruga pripada i naš KUD, koji tradiciju prenosi kroz pjesmu i ples. Društvo je to u kojemu su zaista ujedinjene sve generacije. Kulturno-umjetničko društvo Ivan Kapistran Adamović Čepin osnovano je 28. studenog 2000. godine i od tada bez prestanka radi već 23 godine. KUD je podijeljen u 6 skupina, odnosno sekcija. To su odrasla plesna skupina, dječja skupina, tamburaška skupina, muška pjevačka skupina, ženska pjevačka skupina i vezilje koje se bave izradom rukotvorina, najčešće zlatoveza. Trenutno KUD broji nekih 90-ak aktivnih članova i ono na što smo najponosniji to je velik broj članova u dječjoj skupini koja broji negdje 45 članova dječjeg uzrasta od 3. do negdje recimo 12. odnosno 13. godine. Iz početka je to bila euforija. Svi su htjeli biti u KUD-u koji je bio još nismo znali tako, nismo bili uvježbani, ali smo imali srce i dušu i sve je to bilo nekako više rađeno sa srcem, ali kažem, meni je drago da je to sada ponovo nakon korone u kojoj je bilo jako, čak smo razmišljali da će možda KUD i prestati sa radom, ali evo zvone Vuković sad kako je došao, ponovo je počela neki povratak starih članova, dolazak novih članova i mislim da će taj KUD još uvijek dobro zaživjeti. Samo lijepo u našem kraju, nema nama do našeg Čepina, nigdje nema što u njemu ima, sve što vidiš u njem drago mi je, najljepše mjesto Slavonije. Manifestacije imaju u Čepinu dvije naše, to je Čijalo Perija u 2. mjesecu i suncokreti. To obično bude u 9., nekada i u 10., početkom 10. mjeseca.
zaista možemo reći da je općina Čepin veliki vjetar u leđa ovom društvu i da nas podržava u bilo kojem obliku i da mnogo toga ne bi bilo moguće bez podrške i dobre suradnje s općinom Čepin. Veliki je vjetar u leđa općina Čepin i DVD u Čepin, koji odnedavno ima i javnu vatrogasnu postrojbu. To je od izuzetne važnosti za cijelu općinu, posebno ako uzmemo u obzir dugačku i veliku tradiciju vatrogastva u općini. Pa evo, tradicija vatrogastva na ovom području je stara 135 godina što se tiče Čepina. Dobrovoljno vatrogasno društvo Čepin osnovano je 2. kolovoza 1888. godine i tamo negdje 1906. godine se počinje na ovom prostoru gdje je današnja uprava općinska raditi taj stari vatrogasni dom koji je u biti izgrađen dobrovoljnim radom i dobrovoljnim prilozima vatrogasaca i mještana Čepina, gdje su pojedinci čak stavljali svoje kuće i svoju imovinu na hipoteku da bi dobili nekakav zajam za izgradnju ovih prostorija, odnosno ne ovih nego onih prostorija koje su tu bile. Tadašnji dom je bio nekakvo središte okupljanja društvenog života u Čepinu, jer su se tu organizirali plesovi, zabave, kinodvorana, odnosno kinopredstave, i to je bio u biti skoro i do cijelog, odnosno do početka Domovinskog rata. 2018. je krenula ona nekakva službena inicijativa, odnosno općinska uprava je prepoznala potrebu za profesionalizacijom na našem području s obzirom na i broj stanovnika i veliku površinu koju općina obuhvaća i razvoj industrije, odnosno sami razvoj gospodarski ovog prostora. Pa su 2018. nakon nekakvih predradnji u smislu izrade procjene ugroženosti od požara, plana zaštite od požara, onda je 2018. donesena odnosno usvojena odluka o osnivanju javne vatrogasne postrojbe Čepin. To je općina Čepin radila u suradnji sa općinom Vladislavci i općinom Vuka, koji su suosnivači javne vatrogasne postrojbe, i onda nakon tih pripremnih početnih radnji za dobivanje u biti same dozvole za početak rada. U srpnju 2019. godine javna vatrogasna postrojba je službeno počela sa radom, kada smo zapravo dobili to konačno rješenje Hrvatske vatrogasne zajednice. Osnivanje javne vatrogasne postrojbe bilo je neophodno budući da se radi o najvećoj općini u kontinentalnom dijelu Lijepe naše. Ovdje se gospodarstvo progresivno razvija, što podrazumijeva velik broj gospodarskih objekata o čijoj sigurnosti treba voditi brigu. Tu je i velik broj poljoprivrednih površina, te u konačnici preko 3500 stambenih objekata. Općina Čepin i samo mjesto Čepin je već godinama, desetljećima najveće naselje u Hrvatskoj. Najbrojnije u smislu broja stanovnika. I općina Čepin kao takva je najveća na području Osječko-baranjske županije. A kad govorimo o gospodarstvu i kad govorimo o tome šta općina Čepin na svom području ima, svakako bi izdvojio grupaciju Žito, zatim Uljaru, naravno ona je također u grupaciji Žito, novi projekti koji se rade od novog hotela, od nove klinike i svih onih investicija kad ulazite iz grada Osijeka i vidite ih u samu cestu, i da li su to mali poduzetnici, da li su to obrtnici, da li su to veliki sustavi kao što sam napomenuo na početku, svi su oni vrlo, vrlo bitni i svi su oni koristi ne samo općini Čepin, nego cijeloj Osječko-baranjskoj županiji i cijeloj Hrvatskoj. Naravno, tu su niz drugih poduzetnika koji sad u ovom trenutku bi mogli nabrati jako dugo. Čepin, sukladno svojoj veličini i svojoj brojnosti, ima naravno i veliki i kvalitetan broj onih poduzetnika, obrtnika i velikih sustava koji pomažu pri naravno funkcioniranju cijele naše županije, a kao što sam rekao, na kraju kraja Hrvatske. Gospodarstvo i poduzetništvo je pokretač svake lokalne zajednice, tako i naše općine Čepin. I u posljednje vrijeme ono što općina Čepin napravila što se tiče gospodarstva i poduzetništva, izgradilo je industrijsku zonu. Imamo za sad 7 korisnika, 7 novih poduzetnika koji su došli u zonu. Agropark je izgradilo reciklažno dvorište za saniranje svih tih glomaznih otpada, gdje mogu svi ti poduzetnici nositi i reciklirati ono što naprave smeće. Kad je bio COVID, općina Čepin je razliku plaća sufinancirala svim djelatnicima
do iznosa koji nije sufinancirao HZZO, porez, prirez koji je manji nego u gradu Osijeku, komunalna naknada i komunalni doprinos. Mi smo u geopozicijski na jednoj odličnoj lokaciji između gradova Đakovo, Beli Manastir, Osijek. Imamo jednu geopozicijsku odličnu lokaciju, imamo obilaznicu, imamo autoput i nalazimo se doslovno u tom nekom centru i svi poduzetnici, ozbiljniji poduzetnici gravitiraju i ne samo naši lokalni nego i iz gradova i okolnih znači naselja dolaze u Čepin jer vide poduzetnički duh, vide tu poduzetničku atmosferu. Naravno moram spomenuti tvrtku Žitu koja je u zadnjih 10 godina od kad sam ja načelnik investirala 1 milijardu kuna. Imati vodeću prehrambenu grupaciju u Slavoniji je privilegija, a investicije na području općine Čepin koji doseže 1 milijardu kuna broj je koji govori zaista sam za sebe. Žito grupa osnovana je 1992. godine i danas slovi za uspješno poslovno carstvo. Žito grupa u Čepin je došla prije 20 godina. Došla je sa jednom investicijom koja je bila tada u to vrijeme najzanimljivija za ove prostore, a to je svinjogojstvo. Ušli smo u farme, bavili se svinjogojstvom i to je bilo nešto što je za to vrijeme bilo normalno i primarno za ovo područje, za Čepin, uopće za Slavoniju. 20 godina poslije, Žito grupa u Čepinu egzistira sa puno više toga. Nakon svinjogojske farme došla nam je uljara, koju smo u međuvremenu toliko modernizirali i podigli na tu razinu da smo mi najveći prerađivači uljnih žitarica u Hrvatskoj, u jednu firmu koja jako uspješno posluje. Nakon toga smo investirali u mesnu industriju koja je najmodernija mesna industrija u ovim područjima. Mi danas zapošljavamo oko 400 ljudi u Čepinu i kako kažu u nekim reklamama, i to nije sve. Ono što Žito grupa priprema, to je nešto zaista posebno što može Čepin napraviti sasvim drugačije. Upisati ga u mapu turističkih mjesta. Dakle, ulažemo u zdravstveni turizam. S jedne strane pokrećemo jedan medicinski centar koji će biti za jednu dodanu kvalitetu života. To će biti oftalmologija, ortodoncija, estetska kirurgija, ortopedija i tako dalje. Da bi imali tako neku vrhunski medicinski centar, za to treba biti jedan vrhunski smještaj. I mi smo odlučili da investiramo u hotel sa 4 zvjezdice koji će biti tu nasuprot mesne industrije napravljen. To mi sve očekujemo završetak do kraja ove godine, kad mislim da za ovakvu zajednicu možemo biti ponosni da imamo tako snažne investicije. Ponosni smo svi na Žito, ali i na sve ostale tvrtke s područja općine Čepin koje su zaslužne za razvoj poduzetništva općine. Vrijedne ruke naših poljoprivrednika, obrtnika i poduzeća čine nas iznimno ponosnima u cijelom svijetu i daju nam veliku vjeru u boljitak razvitka svih sfera rada u našoj općini. Veliki doprinos zajednici daje i tvrtka Urednost d.o.o. koja je produžena ruka općine Čepin i koja radi za općinu Čepin upravo ono što i sam naziv govori. Prva i osnovna zadaća Urednosti d.o.o. Čepin je bila bavljenje vodoopskrbom i odvodnjom. Kako se vrijeme pomicalo, Urednost je počela se baviti i ostalim komunalnim uslugama, tako da su se obavila i održavanjem dimnjaka, održavanjem groblja, održavanjem javne rasvjete. 2011. godine trgovačko društvo Urednost d.o.o. Čepin gasi vodocrpilište zbog određenih problema sa kvalitetom vode i tu nastaju određeni problemi u poslovanju trgovačkog društva. Dolazi do određenih zaduživanja, znači 2013. godine smo tako zatekli nekih preko 1 milijun eura duga. Uz pomoć općine Čepin uspjeli smo konsolidirati dug, to jest proširili smo pružanje naših usluga prema općini Čepin. Urednost nekog mjesta je uvijek prvo što je vidljivo i drago nam je da je naša općina uvijek na visokoj razini po pitanju toga.
Unatoč puno većem opsegu posla sada, svi zaposlenici urednosti trude se da svaki kutak uvijek bude besprijekoran. Posljedično, sve veći broj površina zahtijeva i veći broj zaposlenika, čime se povećava i stopa zaposlenosti. Što se tiče zaposlenika, urednost Čepin i Komunalac danas trenutno zapošljavaju preko 45 zaposlenika, znači koji svakodnevno vode brigu o održavanju vodoopskrbe i odvodnje na području općine, koji vode brigu o održavanju groblja, javnih površina, zelenila, održavanju cesta u zimskim uvjetima, saniranju nogostupa, staza, cesta. I svega onoga što općinu Čepin čini boljim, ljepšim i ugodnijim mjestom za život. Sve ovo i svi ti napreci koji su vidljivi kroz općinu i kroz ulaganje u komunalnu infrastrukturu su rezultat da danas imamo sve više dolazak mladih ljudi na području općine Čepin. A da mladi ljudi dolaze u općinu Čepin govori i podatak da je na području općine prošle godine kupljeno preko 350 nekretnina, što znači da je 350 obitelji odlučilo svoj život graditi baš u našoj općini. Vidjeti da su Čepin, ali i sva ostala mjesta na području općine, prvi odabir za podizanje obitelji te za zaposlenje i ugodan život, čini sve nas iznimno ponosnima i daje nam još veći poticaj da radimo još više i još bolje. Općina naravno ne samo da prati Čepin, nego prati i naselja i Beketince, i Martince, i Čokadince, gdje smo uveli jednu mjeru da mlade obitelji ostaju na tim našim, ajmo reći, ruralnim područjima, gdje im pomažemo s 40.000 kuna, gdje je besplatan prijevoz za studente i učenike i gdje je komunalna naknada puno manja nego u Čepinu i miriramo se o svim našim naseljima. Jedno od tih naselja su i Čepinski Martinci. Naselje je to u koje se puno ulagalo. Što se tiče života u Čepinskim Martincima, pa ja bi čak rekla da je nekakva energija ista, znači pozitivna, dobra, ovdje su ljudi prava slavonska duša, što bi se reklo, ali naravno da je u tih 30 godina se unapređivao naš život u Čepinskim Martincima, isto tako i raznolikost društvenog života. Ono što je jako lijepo je to da danas sve više mladih obitelji prepoznaje kvalitetu života u malim mjestima kakvi su Čepinski Martinci i dolaze ovdje, tako da ja mislim da sve ide u pravom smjeru. Kvaliteta života ključna je za dolazak, ali i ostanak pojedinaca i obitelji na nekom području. Sve to moguće je samo razumnim dijalogom između općine Čepin i sugrađana te organizacija. Kvaliteta društvenog života u nekoj lokalnoj zajednici ovisi isključivo o pojedincima koji žive u toj lokalnoj zajednici. Znači ja sam predsjednica KUD-a nešto duže od 12 godina. Svaku našu kudovsku inicijativu općina Čepin je podržala. Znači niti jednu nismo dobili odbijenicu. Ali znači ako je lokalna zajednica neaktivna, ako nema ideje, ako nema projekte, onda se može govoriti da ih neko ne podržava. Jedan od projekata na koje je Čepin itekako ponosan je pokladno jahanje. Običaj koji datira još iz vremena kada su graničari čuvali granicu na Savi od napada Turaka. Baš kako su graničari tada odjevali svečano ruho te išli u obilazak svojih prijatelja na graničnim postajama noseći im pokladno jelo i piće, tako su i danas pokladna jahanja dani kada se vade reklje, kada se konjima posveti dodatna briga i kada se uživa u jelu i piću s ostalim jahačima, prijateljima i onima koji su se došli diviti ovim plemenitim životinjama i njihovim jahačima. Konjogojska udruga osnovana je 2001. godine sa ciljem uzgoja i razvoja konjičkog sporta i uzgoja konja lipicanske pasmine u Čepinu. Ono što je vrlo bitno, imali smo 2 pauze zbog covida. Ove godine slavimo 20. pokladno jahanje, 20. pokladnu zabavu. Izuzetno smo zadovoljni sa odazivom jahača i evo, zahvaljujemo se svim, prvenstveno domaćinima koji, kao i svake godine, bez kojih ne bi mogli jednostavno organizirati ovo pokladno jahanje.
Svi znamo kako je nastalo pokladno jahanje nekad kad su se vraćali iz pohoda, jel da, konjanici, onda su slavili, jel, po kućama, a danas je to nešto drugo, danas je to slavlje i promocija tradicije i običaja, što je nama drago. Općina Čepin vjerno već prati godinama i konjogojsku udrugu, imali smo i konjogojski klub, ali evo, za sad je konjogojska udruga tu, koja je na početku i osnovana i koja se bavi o uzgoju, tradiciji i svim tim manifestacijama koje udruga provodi. Vjerno sudjeluju u svim ostalim događajima na području općine Čepin. Ono što je jako bitno, općina Čepin, evo, da ta tradicija i da konjogojci doslovno da konji ne nestanu s naših područja. Općina Čepin 2023. uvodi jednu novu mjeru gdje će se poticati svi konji lipicanci sa A papirima i od početka, znači od kad se oždrebe pa do svoje starosti dokle su god živi i dokle god uzgajivači uzgajaju. Znači to će biti, ajmo reći, neke izdašne mjere gdje mi potičemo, znači, one uzgajivače i konjogojce da sačuvaju konje, da im općina na jedan način pomogne financijski, da se ta tradicija, ajmo reći, ne zatre i ne zaumre. Tradicija definitivno neće iščeznuti sve dok je svih ovih ljudi kojima je stalo do tradicije, običaja i pjesme koja krasi ovaj slavonski kraj. Općina financijski pomaže još jednoj neizostavnoj komponenti života u općini, a to je kultura. Preuređeni i obnovljeni centar za kulturu u sklopu koje djeluje i radi i knjižnica je nešto u čemu mještani Čepina zaista mogu uživati, jer Čepin sada ima i jedan moderan i kvalitetan prostor za sve svoje kulturne aktivnosti i manifestacije u samom centru Čepina. Zbog nekakvih, ja bih rekao, nesretnih odluka tadašnjeg vodstva Centra za kulturu Polet Čepin, tada se tako zvao, koji su jednostavno napustili Čepin i ostao je prostor bez nadzora, te je nekako nažalost uslijedila devastacija, znači opreme, prostora. Istina, treba reći, nije se ni dugi niz godina ni ulagalo u održavanje samog prostora. Zgrada je bila prilično u lošem stanju, krov je prokišnjavao, stolarija je bila rasušena, stvarno je onako, čak se razmišljalo da se prestane ta djelatnost, da se to ugasi i tako, ali eto, na sreću, ne znam, zalaganjem pojedinaca je ipak općina odlučila da nastavi s radom. Došlo je do usklađivanja sa zakonom 1996. godine, donesen je novi statut, usklađen sa tadašnjim zakonom o ustanovama, promijenjen je naziv u Centar za kulturu Čepin koji i danas nosi i usudio bi se reći polako uz ulaganje značajnih sredstava i od ministarstva i od Osječko-baranjske, Ministarstva kulture, prvenstveno Osječko-baranjske županije, ali najvećim dijelom ipak i općine Čepin, polako je ovaj prostor prvo građevinski opremljen, uređen, onda opremljen adekvatnom, što je nužno, adekvatnom sredstvima za rad, adekvatnom opremom, namještajem, inventarom. A evo, mogu se pohvaliti, u zadnje vrijeme smo se i kadrovski ekipirali, jer za dobro funkcioniranje jedne ustanove morate imati sredstva za rad, morate imati ljude i prostor. Imamo jako zanimljive aktivnosti, ljeto u knjižnici, zima u knjižnici, kad su školski praznici pojačamo aktivnosti da djeca imaju gdje doći, da se imaju čime baviti. Naravno, obilježavamo značajne datume, nastojimo nekako, što se tiče nabave knjižne građe, nastojimo pratiti najnovija izdanja, najnovije trendove, ugošćujemo pisce, nekakve značajne osobe, ako je, recimo, ne znam, tjedan obitelji, nekog ko može nešto reći o tome, što je zanimljivo, s povjesničarima dobro surađujemo. Inače,
jako dobro surađujemo sa osnovnim školima, s našim vrtićem, sa općinom Čepin, sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom. Znači, mi smo nekako, i naš prostor je slobodan za korištenje svim dionicima društva općine Čepin, što je i normalno. Ne? Svi dionici društva djeluju zasebno, ali sinergijom rade jednu veliku zajedničku lijepu priču našeg mjesta. Jedna od najdugovječnijih priča seže još u 1898. godinu, kada je Bela plemeniti Adamović Čepinski napisao prvi hrvatski balet Jela. Ove godine se obilježava 125 godina prvog hrvatskog baleta. Imamo obilježavanje na način da ćemo u Centru za kulturu uz suradnju HNK upriličiti neke scene iz baleta. Dolazi opera HNK Osijek i ta suradnja će se nastaviti jer kroz godinu i nešto dana planiramo postaviti i kompletan balet na scenu i dalje razvijati taj vid kulturnog turizma. Osim toga imamo dvije velike atrakcije turističke, kulturne. To su dvorac Adamović koji je u postupku revitalizacije i dogradnje, koji je isto usko vezan uz taj balet jer Bela Adamović je rođen u tom dvorcu i živio u njemu. I zatim imamo revitalizaciju i dogradnju utvrde Kolođvar, koja će osim revitalizacije bit će izgrađeni i dodatni sadržaj upravo za turiste, tako da uz manifestacijski turizam općinu Čepin čeka razvoj bogatog kulturnog turizma. A razvoj bogatog kulturnog turizma i treba biti jedan od budućih ciljeva, baš iz razloga što se turistima može puno toga ponuditi. Utvrda Kolođvar će postati pravi turistički biser. Taj srednjovjekovni grad, okružen opkopom i nasipom, primat će sve one željne dobrih koncerata i raznih drugih manifestacija, a posebnu čar daće tematski viteški zabavni park i kamp. Utvrda Kolođvar, mještanima Čepina poznatija i kao Zidine, nije jedina bogata ostavština na području općine. Već spomenuti dvorac Adamović je jedna od najzapaženijih materijalnih ostavština obitelji Adamović Čepinski. Klasicistički dvorac iz prve polovice 19. stoljeća zaštićeno je kulturno dobro. Dvorac okružuje park s egzotičnim drvećem i jedan je od najreprezentativnijih dvoraca u Slavoniji. Dvorac Adamović u obnovi ima zadatak da približi svoju povijest svim uzrastima. Rekli bismo od 7 do 77, jer povijest je zanimljiva nama povjesničarima kada je čitamo iz knjiga. No ona treba biti zanimljiva svim gostima kroz primjenu suvremenih tehnologija. Primjerice, imat ćemo rekonstrukciju prikaza života u dvorcu, portreti će se uživo obraćati sa zida, Adamović će govoriti o svom životu. Na zanimljiv način prikazat ćemo i legendu o spaljivanju Čepinske vještice, tako da će dvorac kroz svoju interakciju oživjeti zapravo, a upravo to poslužit će kao poluga za razvoj turizma u Čepinu. I na posljedku, vjera. Ono što nas spašava i čemu se na kraju dana uvijek vraćamo. Vjera u Boga, vjera u ljude, vjera u bolje jučer, danas i sutra. U Čepinu su 3 župe, najstarija župa Presvetog Trojstva, druga župa je župa Uskrsnuća Kristova i treća župa je župa Duha Svetoga. U župi Uskrsnuća Kristova i u župi Duha Svetoga sam ja župnik. Došao sam ovdje prošle godine. Župne zajednice kojima upravljam mogu vidjeti kao žive župne zajednice, ali nešto pomalo uspavane nakon svih koronskih vremena koje su ovdje među nama svima vladale. A da je Čepin danas jedna solidarna sredina, govori i činjenica da se ponovno obnavlja hram pravoslavne vjeroispovijesti, koji je u Čepinu bio izgrađen 1759. godine. Ponovno će stajati ponosno hram Božji, koji je dokaz da je hram svetost, bez obzira na pripadnost naciji i vjeri. Radovi su počeli prije 3 godine i mi vjerujemo da ćemo u narednih 2 do 3 godine isto tako privesti sve radove kraju i da će ova crkva, ovo mjesto uvijek biti mjesto molitve, okupljanja
i zajedništvo ne samo pravoslavnih vjernika, nego svih ljudi dobre volje koji se nama žive, koji nam istinski i duboko pomažu u našem zajedničkom ostvarenju cilja. Vrlo sam kratko ovdje u Čepinu, evo tek godinu dana, i vjernički život ovdje u Čepinu, ne mogu suditi nešto drugo, ali vjernički život ovdje u Čepinu mogu reći da je vrlo kvalitetan i na dobrim temeljima. Prethodni župnici, velečasni Zvonko i velečasni Helmut Schumacher, koji je ostao kao pomoćnik ovdje u župama, i su puno dobra načinili i ovdje postavili dobre temelje. I kruha i duha je gotovo 10.000 ljudi pronašlo u našoj općini. Ulažimo svi zajedno u obitelj, ulažimo u djecu. Što se tiče i mjesta Čepina, ja bih rekao i Hrvatske, ključna je stvar demografija. Dakle, da nas ima. I ja bih rekao da to onda ide na dvije razine. U svakom slučaju na razini obitelji. Dakle, da shvatimo da je ljudski život vrijedan, da shvatimo da je važno našu djecu odgajati u nekim istinskim vrijednostima. Naravno, trebamo napredovati, trebamo zarađivati, ali je duboko, duboko istinito ono što kaže Isus, ne živi čovjek samo u kruhu. Kruha nam treba, ali ne samo kruha, treba i duha. To znači da nekako nastojimo svoju djecu usmjeravati prema onome što je dobro i što je plemenito. Dakle, na razini obitelji. Naravno, tu se onda i crkva uključuje. Na razini društva općenito. Ja bih čak rekao, pazite, mi ulažemo, na primjer, u infrastrukturu, to je važno. Ulažemo u ceste i tako dalje, to je važno. Ali ja čak bih rekao i financijski ulagati u obitelj, ulagati u djecu. To je resurs. To znači, ako mi izgradimo tamo u nekom selu i cestu i vodovnu kanalizaciju, a ne ulažemo u ljude, to ostaje. Prema tome, budućnost, ja bih rekao, i našega društva, na koncu i Čepina i općine Čepin, jest da otkrijemo one prave, istinske ljudske vrijednosti i tu, ja bih rekao, obitelj bitna. Da djeca rastu onome što je dobro i čestito uz sav napredak koji je normalan, a u isto vrijeme da društvo, dakle cijelo hrvatsko društvo, spozna da je čovjek najveća vrijednost i da nekako u to ulažemo. Naravno, društvo se oko toga brine, ali ja bih rekao, kao što je očit napredak, doista očit napredak u kvaliteti života, u infrastrukturi, u mnogo čemu. Škole su nam i bolje i opremljenije i, ne znam, prehrana u školi, udžbenici, dakle, to su velike stvari. A što se ulaže, ali ja bih rekao možda još više ulagati u ljude, odnosno u djecu. Sad, kako, to je već pitanje mudrosti političke i društvene, ali mislim da je to vrijednost. To je ono što ostaje. Čovjek ostaje, a cesta će biti dugo, onoliko dugo koliko ljudi budu održavali. Ulaganje u djecu i mlade vidi se već sada provođenjem demografskih mjera. Svake se godine izdvajaju sredstva za kupnju dodatnih nastavnih materijala, bilježnice, radne bilježnice, likovne mape, kutije s radnim materijalima, produženi boravak, učeničke karte, stipendije. Mjera na koju smo osobito ponosni je jedinstvena mjera u Republici Hrvatskoj. Obiteljima s troje i više djece općina Čepin mjesečno daje 200 kuna po djetetu do navršene 18. godine djetetovog života. Glavni temelj budućeg razvoja je, znači, proširenje samog Centra za predškolski odgoj. Sadašnja postojeća zgrada će biti, znači, nova u budućnosti koju ćemo ove godine krenuti u izgradnju, je 3 puta veća nego postojeća, tako da definitivno samo ćemo rast, a sa rastom i dolaskom mladih obitelji koji će svoju budućnost provesti na području općine Čepin, će rasti sam proračun općine Čepin kroz poreze i sve ono što mlade obitelji kroz svoja davanja, kroz plaću ide u općinski proračun. Tako da se mi ne bojimo za svoj razvoj. Mi smo napravili u ovih 10 godina odlične poteze sa svim tim institucijama, sa servisom za mještane. To su mještani prepoznali, dolaze danas u našu općinu i to je rezultat, znači, cijelog mog tima u posljednjih 10 godina. Gradili su se infrastruktura i cjelokupni Čepin je pokriven sada kanalizacijom, vodovodom, javnom rasvjetom. Evo, gradi se i nova tržnica, napravljen je kružni tok koji je bio rak rana kraj benzinske pumpe.
napravilo je ovo sveučilište, ovaj centar, gradi se dvorana, tako da ima dosta tih građevinskih radova, odnosno uspostavljanje gospodarstva preko OPG-ova i Čepin živi jedan suvremeni sada način života. U zadnjih 10 godina je u infrastrukturne projekte uloženo preko 200 i nešto milijuna kuna, što nije malo. To da nisam imao svoj tim, da nisam imao takvu energiju i svoj poduzetnički duh, ništa od tog ne bi bilo napravljeno. Znači, a to su vam industrijska zona koja je glavni motor i pokretač gospodarstva, fekalna odvodnja, što je jedan nivo života svakog mještanina, biciklističke staze, javne rasvjete, trgovi, kulturni centar. Znači, na kulturni centar mislim i na knjižnicu koju smo kompletno obnovili i proširili skoro za duplo. I doslovno u sve segmenta, u svim selima smo konstantno ulagali i razvijali se Čepinski Martinci, trg, domovi, sve domove smo obnovili i danas mještani svi koriste po povlaštenim cijenama, što je evo jedan njihov zahvala za neki sitni iznos, doslovno mogu iskoristiti sve te naše domove za svoje manifestacije i organizacije. Puno se tu investicija radilo i puno se uložilo, ali naravno bez tima, bez potpore mještana koji su mi na kraju svega dali na svakim izborima i svaki izbori su sve veći i veći, ne bi ništa od tog napravili. Prije svega, najveća vrijednost općine Čepin jesu njegovi ljudi. Ljudi koji žive u općini Čepin od Livane preko Čepina, Beketinaca, Čepinskih Martinaca, Čokadinaca, to su sve pitome sredine gdje su ljudi dobre duše, gdje su spremni uvijek pomoći jedni drugima i mislim da je to najveća vrijednost općine Čepin. A onda iz te vrijednosti tih ljudi proizlaze i sljedeće činjenice: razvoj, napredak, želja da nam bude svima bolje u općini Čepin, počevši od načelnika pa nas vijećnika pa do svih ostalih institucija i udruga koje se bave u konačnici nekakvim poslom i u općini Čepin poduzetnika, da njih ne zaboravimo, sportaša, raznih udruga sportskih, kulturno-umjetničkog društva. Znači sve su to situacije koje bi u svakom čovjeku olakšale njegov dolazak u Čepin. Mislim da i prometna infrastruktura, škole, blizina grada Osijeka, ugodno mjesto za život Čepin je zaista dobar izbor za svaku mladu obitelj koja želi ovdje. Da sad ne govorim i o poticajnim sredstvima koje imamo za mlađe obitelji, pa za obitelji sa većim brojem djece. Sve su to nekakve popularne mjere koje poboljšavaju život mladih obitelji ovdje u Čepinu, ali mislim da je ono najvažnije što sam rekao na početku, to jesu ljudi koji ovo mjesto, odnosno općinu Čepin, čine takvom kakva je za život. Mislim da ljudi trebaju ostati ovdje. Ovdje je budućnost i raditi, imate selo, imate poljoprivredu, imate mogućnosti za raditi. Pa lijepo je živjeti u Čepinu, jako lijepo. Mislim, puno njih koji dosele u Čepin, kaže, ne bi nikad otišli iz Čepina. Ja znam par osoba koji su rekli, pa Čepin je sve za nas. Pa to je baš lijepo sada što ima. Prije to nije bilo tako u Čepinu, a sad stvarno ima božićni sajam, pa evo sajam cvijeća, pa svašta nešto budu suncokreti. Mislim, ko želi, odemo, prošetamo, sjednemo na kavicu, uživamo malo i tako. Pa ja mogu reći da je život u općini Čepin u zadnjih 10 godina postao izrazito urbaniji, odnosno da trudimo se ne samo mi iz općinske uprave, nego kompletno stanovnici Čepina daju svoj doprinos tome da cijelo mjesto izgleda urbanije, odnosno da zaista nema potrebe za iseljavanjem, odnosno približavanjem gradu, jer sve sadržaje praktički imamo ovdje pod nosom, ono što se kaže. Čepin je, ajmo reći, zmiksan od puno ljudi iz različitih krajeva i mislim da je to jako jedan njegov veliki plus. Ono što je jedna činjenica što nas jako veseli, da je trenutno u ovoj godini 2023. imamo u prva 3 mjeseca podnesenih zahtjeva za naknadu za novorođeno dijete kao protekle cijele godine. Znači da se zaista događaju neki pozitivni trendovi i to nas svako veseli. Ne možete vi sad odustati od ovoga što ste vi sad krenuli. Znači, ljestvica je postavljena
dosta visoko. Znate, i sad, vi ako ste sad recimo, izgradili smo sportsku dvoranu, uređuje se tržnica, uredili smo trg, uredili smo, taj kružni tok je bio strahoviti problem za uključiti se, isključiti se, ovo, ono i tako. Sad to ljudi, ovi mladi više ni ne znaju da to postoji. Znači, vi jednostavno ne možete stati na tome, vi morate ići dalje, s obzirom da je ljestvica visoko, ja vjerujem da može biti samo bolje i bolje. Vidite, glavnu budućnost općine Čepin vidim u ovoj izgradnji industrijske zone. To će utjecati na razvoj gospodarstva, industrija i vjerovatno će doći i do porasta životnog standarda i to je jedna od najvećih investicija koje će se provoditi u općini Čepin. Općina Čepin po meni, po mom skromnom mišljenju, ide u dobrom smjeru. Pogotovo zadnjih, hajde rećemo tako, 20 godina gdje je napravila zaista iskorak u vizuri svog mjesta, svoje općine. Znači, Čepin je jako lijepo mjesto za život, isto tako i mjesto u kojem ja živim i zaista ne bih htjela ga mijenjati ni za jedno drugo. Volim putovati, volim upoznati tuđu kulturu, drugi kraj, ali nekako mir, spokoj nađem u ovom malom mjestu i htjela bi da se mladi ljudi prepoznaju kvalitetu života u maloj zajednici, da se okrenu vraćanju u selo i čuvanju tradicije. Jer naše najveće bogatstvo je u našim korijenima i našoj tradiciji. Nekako mlađim generacijama je sve što je tuđe im je u jednom periodu bolje. Ali ipak kada čovjek odraste, onda vidi u stvari šta su blagodati života kojeg mi ovdje živimo. Danas je naš Čepin lijep, poželiti živjeti u njemu. Čist je, uredan je, puno cvijeća, puno zelenila. Dakle, to su pluća nas Čepinčana. Ja bih rekao da je važno doista da čovjek i kao čovjek, a pogotovo kao vjernik, gleda pozitivno. Pa u prvom redu vidi ono što mu je Bog dao i da Bogu zahvaljuje i tome se raduje. Mi smo u svojoj slabosti ljudi koji su skloni gledati ono što je loše, pa kažem loše. Ima krasan primjer. U crkvi Duha Svetoga u Čepinu je jedan veliki luster sa 37 onih kugli žarulja. I onda, ako jedna pregori, kazat će svi, jedna ne gori, 36 gori. I u tome smislu mislim da je dobro gledati ono što je dobro i što je pozitivno i na tome raditi, pa će nam život biti sada sigurno vedriji, a u budućnosti pogotovo. Život nije lak. Stavlja pred nas razne prepreke. Testira naše granice izdržljivosti, iskušava našu vjeru, ali dok god se držimo zajedno, dok se podupiremo, dok smo skupa i u tuzi i u veselju, možemo reći samo jedno. Prošlo je već 30 godina, budućnost je zaista svjetla i veselimo se svim novim okruglim obljetnicama. Sa svim našim sugrađanima, sa svim našim gostima i sa svima onima koji u općini Čepin pronađu djelić svog mira. Iz Čepina s ljubavlju. Svim mještankama i mještanima općine Čepin želim čestitati Dan općine i 30. obljetnicu općine Čepin. I na kraju vas pozivam na zajedništvo i na budućnost boljitka naše zajednice, jer svi zajedno sudjelujemo u kreiranju još boljeg Čepina, jer volimo Čepin.
znaju moje mjesto, Čepin kraj Osijeka. Bilo gdje sam, znam da neko tu na mene čeka. I tata i mama sklopili su oči, u mislima ću uvijek staroj kući doći. Bio sam u svijetu, vidio sam svašta, što ti samo može poželjeti mašta. Al nijedan šor ni staza nije srcu mio, kao u Čepinu gdje sam dušu ostavio. Nema nama do našeg Čepina, nigdje nema što u njemu ima. Sve što vidiš u njem drago mi je, najljepše je mjesto Slavonije. Nema nama do našeg Čepina,